Žutih rasvjetalih polja uljene repice u Hrvatskoj je ove godine nešto manje nego lani. 2019. tom je kulturom bilo zasijano 45,5 tisuća hektara. U Virovitičko-podravskoj županiji nešto više od 6 tisuća hektara. Podatak za 2020. točan još nemamo, ali vjerojatno su površine pod uljanom repicom u opadanju. Radi toga jer je kultura koja traži intenzivnu agrotehniku, znači i gnojidbu i zaštitu, i ako joj to sve ne pružimo, taj hibrid nam ne vraća svojim prinosom koliko treba. I Dražen Rajnović u jesenskoj sjetvi smanjio površine pod uljanom repicom i to za gotovo 50%. Zasijao je 10 hektara. Uljana repica u zadnje vrijeme postala dosta zahtjevna, velik je pritisak bolesti i štetnika. Prijašnjih godina smo imali u plodoredu dosta uljane repice i jednostavno sad smanjujemo da bi taj pritisak bolesti i štetnika bio što manji. Repica je trenutno pri kraju cvatnje, a u sezoni je, kažu ratari, prošla kroz nekoliko stresnih razdoblja. Generalno, repice su puno niže i manjeg rasta. Koliko će se to odraziti na prinos, teško je procjenjivati. Vidjet ćemo, cvatnja je dobro prošla, dobro je oplođeno, međutim, deficit vlage se odrazio na tu visinu rasta, a isto tako i dalje sad ta suša se nastavlja. Vidjet ćemo koliko će se to odraziti u naljevanju zrna i u konačnom prinosu. Nisu im na ruku išli ni vremenski uvjeti krajem ožujka. Niske temperature i snježni pokrivač došli su baš u vrijeme pupanja. Bilo je šteta na biljkama, znači bilo je raspucavanja, bilo je određenih smrznutih pupova i generalno to će se vjerojatno sve odraziti na nekakvo smanjenje prinosa. A da bi uljana repica dala svoj maksimum, ne smije izostati niti jedan tretman zaštite protiv bolesti i prihrane. Oni ratari koji su i u jesen i u proljeće svoje usjeve zaštitili od bolesti, ne bi trebali strahovati. Zaštita u proljeće koja ide u fazi zelenog pupa ili u početku cvatnje ide protiv bolesti koje se nazivaju bijela trulež, crna pjegavost, suha trulež korijena i stabljike, siva pljesan. To je redoviti program zaštite ako želimo, opet ponavljam, da nam hibrid vraća onaj prinos za koji ima potencijal. Prošle godine proizvođači koji su odradili jesenske zaštite protiv buhača, repičine osoće listarice, neki su to radili jedan put, neki čak i dva puta u nekim područjima. Bilo je proizvođača koji nisu radili i oni sada u proljeće trpe štete od repičinog crvenoglavog buhača. Bilo je dosta parcela koje su bile zaražene sa tim štetnikom i takve repice u proljeće se ne razvijaju normalno. Čak je bilo tu u okolicu proizvođača koji su morali pretanjuravati svoje usjeve zbog šteta koje su nastale, znači, u tom jesensko-zimskom periodu. Uz sve zaštitne agrotehničke mjere za kvalitetnu proizvodnju uljane repice potrebno je i unaprijed planirati te pripremiti tlo za te zahtjevne usjeve. Sve fungicide i insekticide koji su dozvoljeni za zaštitu za upotrebu u uljanoj repici mogu se pronaći na stranici Ministarstva poljoprivrede i želim svima skrenuti pažnju da se planiraju za iduću godinu. Plodored vode brigu o četverogodišnjem plodoredu, obavezno da svi izvrše analizu tla, prema njoj naprave gnojidbu jer uljana repica traži obilniju gnojidbu dušikom. No već sljedeće godine očekuje ih, kažu ratari, ozbiljan problem u proizvodnji uljane repice. Europska unija naime konstantno povećava popis zabranjenih djelatnih tvari u zaštitnim sredstvima. To sužuje prostor proizvođačima, konkretno najveći je pritisak zabrana kad su u pitanju insekticidi. Ajde, još ove godine i sljedeće godine ćemo imati neka rješenja za zaštitu, na primjer, repice od sjajnika, ali u budućnosti to će biti jedan veliki problem i veliki izazov za proizvođače kako će se nositi sa štetnicima. Do tada ostaje im zbrajati ovogodišnje prinose, a oni će, prema sadašnjem stanju usjeva, biti od 15 do 20% manji nego lani. Na ovome bi se polju moglo ubrati oko 3 tone zrna po hektaru. Koliku će cijenu urod postići, otkupljivači još ne otkrivaju, no ratari očekuju da će biti više od prošlogodišnjih 2 kune i 30 lipa po kilogramu.
Na farmi Marija Rengela u Velikoj Črešnjevici nedaleko Pitomače trenutno je 140 goveda. Od toga 50 krava u laktaciji koje dnevno daju 1000 litara mlijeka. Iako su zbog pandemije koronavirusa male mljekare zapale u poteškoće, mlijeko s ove farme još uvijek ima svoje tržište. No daleko je to od nekih svjetlih vremena hrvatskog mljekarstva. Proizvodnja mlijeka na razini Republike Hrvatske, imam podatak za veljaču, znači veljača 2020. u odnosu na veljaču 2019. pala je za 4%. Da, dok u protekloj godini u 2019. isporučeno je 28 milijuna litara mlijeka manje u odnosu na 2018. Prije 15 godina u Hrvatskoj je bilo 65.000 proizvođača mlijeka, lani samo njih 5.700. Ugasilo se više od 90% farmi. Na hrvatskom tržištu trenutno nedostaje teladi za tov, nedostaje junadi, mora se uvoziti izvana i bilo bi dobro da sjednemo svi za stol sa ministarstvom, da napravimo strategiju proizvodnje, poljoprivredne proizvodnje u Hrvatskoj i da pokušamo broj krava povećati, jer mi trenutno imamo, ne znam, mi proizvodimo 40% potreba za vlastitu potrošnju u Hrvatskoj. I to što proizvedu, kaže, nedovoljno je plaćeno. Trenutna cijena mlijeka se kreće u našoj proizvođačkoj organizaciji od 2,5 kune do 2,65 plus 5% poreza. Ne? Da. To je, s obzirom na troškove proizvodnje, dostatno? Ili... Definitivno je nedostatno i s tim problemom se borimo već godinama. Pa im je odlučila pomoći i Virovitičko-podravska županija. Projekt su osmislili prije više od pola desetljeća kada se sektor mljekarstva u Hrvatskoj počeo urušavati, no provoditi su ga počeli tek prošle godine. Riječ je o Centru za istraživanje i razvoj u mljekarstvu, svojevrsnoj mini sirani, čiji su temelji lani postavljeni u Virovitičkoj poduzetničkoj zoni. Radovi idu dobro i ja vjerujem da će do kraja ove godine biti završena građevina, a do kraja iduće godine će biti i opremanje kako je to po projektu. Projekt je vrijedan više od 36 milijuna kuna i u potpunosti se financira u okviru provedbe razvojnog sporazuma za područje Slavonije, Baranje i Srijema iz nacionalnih sredstava Ministarstva poljoprivrede. Mi se nadamo da ćemo tu da ćemo moći plasirati svoje mlijeko, jedan dio, ne možemo sve, ali jedan dio preko sirane, i da ćemo ostvariti nekakve bolju cijenu da možemo opstati na tržištu. Kada bude završen, centar će na 2 kata i 1500 četvornih metara nuditi usluge za istraživanje i razvoj novih proizvoda na bazi mlijeka u suradnji s Agronomskim fakultetom iz Zagreba, te usluge laboratorijskih istraživanja i edukacije obrtnika i poljoprivrednih gospodarstvenika. Potporna institucija koja će objediniti mljekare s naše županije i ostalih županija kroz proizvođačku organizaciju, i njima ćemo pomoći da budu konkurentni na tržištu. Nakon što se ova sirana i sagradi i nakon što se opremi, cilj je da upravljanje prepustimo nekom poslovnom subjektu, da li proizvođačkoj organizaciji ili nekom drugom. To će pokazati javni natječaj po zakonima o javnoj nabavi. Proizvođačka organizacija Mliječni put Hrvatske, koja će koristiti usluge ovoga centra, trenutno okuplja 24 mljekara s područja Virovitičko-podravske, Osječko-baranjske, Koprivničko-križevačke i Bjelovarsko-bilogorske županije, koji na godinu proizvedu 7 milijuna litara mlijeka. Cilj im je kroz dnevnu preradu 10.000 litara mlijeka u centru osigurati veću kvalitetu i bolju cijenu svojih proizvoda, ali i isporučiti ih domaćim kupcima. To je naš plan, da pokušamo ostvariti te kratke lance opskrbe i ovo školsko mlijeko, tako da bi, znači, to naše mlijeko ipak trebalo završiti tu u našoj blizini, znači u školama, domovima, bolnicama i sličnim ustanovama. Hoće li u tome i uspjeti, pokazat će već sljedeća godina, kada bi Virovitički centar za istraživanje i razvoj u mljekarstvu trebao početi s radom. Dugogodišnjih radnica Virovitičke tvrtke Brana započela ubirati prve krastavce iz plasteničke proizvodnje. Jedna je to od prvih berbi krastavaca u Hrvatskoj, a plodovi su dozreli zahvaljujući kontroliranoj proizvodnji. Mi se trudimo, mi pokušavamo svake godine unaprijediti proizvodnju, tako i ove godine vidite da je ovo jedna od prvih berba krastavaca na zemlji u Hrvatskoj.
Zasađeni su njihovi krastavci na hektar i pol površine, a gotovo svi završit će na domaćem tržištu i u domaćim trgovačkim centrima. Time će ujedno podići i samodostatnost domaće proizvodnje povrća. Tržište nam je uglavnom svi domaći marketi, znači svi domaći centri. Za sad nemamo problema sa plasmanom, ja se nadam da će tako i ostati tokom cijele sezone, jer ovdje se tjedno bude ubiralo, kad bude puna berba, oko 25 do 30 tona krastavaca. Ove godine ukupno očekujemo negdje oko 350 do 400 tona krastavaca da se ubere u ova tri velika plastenika. U dijelu proizvodnje povrća Hrvatska je samodostatna na razini 60%. I naš cilj je povećati ovu razinu samodostatnosti. Ako govorimo o krastavcima, proizvodnja krastavaca u Hrvatskoj je 71%. Razine samodostatnosti i ovaj projekt će dakako doprinijeti sa skorašnjim povećanjem, nadamo se, većoj samodostatnosti. Ta tvrtka primjer je i uspješnog participiranja i povlačenja sredstava iz europskih fondova. 2015. godine prijavili su projekt izgradnje plastenika vrijednosti 13 milijuna kuna, u kojima mogu kontrolirati uvjete proizvodnje povrća. Ovo je zatvoreni prostor i ovo su u neku ruku kontrolirani uvjeti, znači mi reguliramo i temperaturu i vlagu unutra, znači navodnjavanje je ovdje postavljeno. Znači u načelu mi nemamo problema sa tim ekscesima koji se dešavaju sve češće i češće. Pozivam sve proizvođače u sektoru voća i povrća da se udruže i da iskoriste ne samo ove buduće fondove, nego i mogućnosti kroz ovu strategiju, ovaj operativni program. Ovaj primjer može biti i tvrtka Brana može biti temelj, jer oni objedinjavaju i proizvodnju i skladištenje, znači postoje skladišni kapaciteti, ali i u onom dijelu prerade mogu odgovoriti na izazove kako kvalitetno plasirati, znači, hrvatski proizvod na tržište. A svi se nadaju da će takvih primjera tvrtki u budućnosti biti još više, jer slobodnog zemljišta ima dovoljno za sve one koji žele proizvoditi i pridonositi domaćoj poljoprivrednoj proizvodnji. Ovdje u neposrednoj blizini same obilaznice vidite da ima još prostora i slobodnog zemljišta. Evo, čekamo da se raspiše natječaj za raspolaganje poljoprivrednim zemljištem i da, kažem, to zemljište damo onima koji se bave radno intenzivnim kulturama. A ovdje mislim prije svega na tvrtku Brana da si okupni svoje proizvodne procese i da na bilo koji način, evo i to sad radimo intenzivno, župan i ja pripremamo mjere zajedno sa vladom da upravo potaknemo domaću proizvodnju, da maksimalno pomognemo tim našim proizvođačima. Osim krastavaca, tvrtka Brana ove godine zasadit će još nekoliko poljoprivrednih kultura, pa tako sa svojih površina planiraju ubrati 80 tona malhuna i 250 tona mini lubenica namijenjenih domaćem tržištu. Miroslav Černeli iz Špišić Bukovice sadnju duhana privodi kraju. Uz nekoliko radnika tu biljku ove godine zasadit će na ukupno 7 hektara, čime je zadržao prošlogodišnju proizvodnju. Rasad je super ove godine. Super, nema malog rasada, znači čupanje je odlično, idealno ide iz Plitica van. A na ruku mu, kao i ostalim proizvođačima duhana, idu vremenske prilike. Iako priželjkuju barem malo kiše, ističu da je godina odlično započela. Moramo priznati da su nam vremenske prilike naklonjene, da tako kažem. Mislim da su uvjeti, da ne kažem, gotovo idealni. Imamo, da tako kažem, dobru pripremu tla pred samu sadnju i ovih dana evo, dobili smo i nešto kiše što je za već rasađeni duhan jako dobro došlo. Agrotehnološki rokovi su tu, znači započeli smo početkom svibnja, završavamo oko 20. Pedološki uvjeti kod proizvođača koji su dobro odradili tehnološke mjere, to je zimska brazda, zatvaranje vlage, su bili idealni u ovoj godini, znači koji su poštivali tehnološke mjere u polju, znači što treba odraditi. Koji nisu to odradili, sad imaju određenih problema s obzirom na nedostatak oborina koje su ove godine zbilja u odnosu na ranijih godina zbilja male. S obzirom na gotovo idealne uvjete, prilikom sadnje očekuju proizvođači i dobre prinose.
uz poštivanje agrotehnoloških mjera ističu, mogle bi biti i veći nego prošle godine. Očekujemo na razini prošle godine, znači minimalno 2,5 tone po hektaru, toliko je bilo prošle godine. Ovogodišnji prosječni prinos očekujemo da će biti 2300 do 2400 kg po hektaru. Napominjem da smo prošle godine ostvarili prosječni prinos od 2200 kila, što je bio rekordni prinos u tvrtki Agroduhan od postanka. Još uz određene tehnološke mjere, više truda, angažiranosti i nas, ljudi koji radimo sa kooperantima i samih kooperanata koji trebaju poslušati naše preporuke, smatram da možemo ostvariti prosječni prinos 2300 do 2400 kg suhog duhana po jednom hektaru. Faza je ova u kojoj je, ukoliko se na duhanu pronađe buhač, jedan od najznačajnijih štetnika u zadnjih nekoliko godina, potrebno je tretirati biljku kako bi se nesmetano mogla razvijati. Nalazimo se u fazi, znači, sporog rasta biljke duhan. Velika je populacija insekta buhača. Oni sve proizvođači dobili su preporuke da obiđu svoja polja. Ako se pojavi buhač, a sad ga ima, obilaskom polja utvrdio sam da ga ima, po dvije, tri, znači dva, tri insekta buhača se nalaze na struku i uzimaju, znači, taj sok iz duhana, treba tretirati što prontnije, što hitnije. Iako su ukupne površine pod duhanom ove godine nešto manje, 110 kooperanata tvrtke Agroduhan, koja im je osigurala repromaterijal, ukupno će zasaditi 720 hektara te biljke tipa Virginia i Brley. Kao i prijašnjih godina, iako cijena raste, proizvođači još uvijek smatraju da prostora za rast ima. Cijena je poznata, u ugovoru postoji cijena. Ona je na razini isto prošle godine tu negdje, ne znam, nekoliko lipa je veća. Nismo s cijenom zadovoljni, to jesu cijene, idu na razini 2%, 4%, što je nedostatno, troškovi rastu, vrlo povećen, da je to 15-20%, onda možemo reći o povećanju cijene, a kad je to na razini 2 ili 4%, to može biti bolja godina u duhanu ili lošija, i to je odraz takove cijene. Imam dečka od 24 godine koji još bi to želio raditi, ako vidi da to nema koristi, onda ćemo se rastati od duhana. Godinama pričamo da nismo zadovoljni s cijenom duhana, s obzirom da evo već više godina imamo negdje 30 do 40% manju otkupnu cijenu nego što naši kolege imaju u Europi i u okruženju. I posljedice koje mi definitivno zbog toga imamo jesu i taj pad proizvodnje, pogotovo taj pad se dogodio 2015. na ovamo. Prosječnu cijenu za ovu godinu očekujemo da će biti, da će se kretati negdje oko 14 kuna po kili duhana koje otkupljuje tvrtka Agroduhan, plus poticaj od države. Prošle godine, prošle godine prosječna cijena je bila 13 kuna i 20 lipa, ove godine smo iskorigirali cijenu da je treća klasa, tvrtka Agroduhan platit će 14 kuna za kilogram treće klase. Upravo državne potpore trenutno su neizvjesne, jer još uvijek traju pregovori oko zajedničke poljoprivredne politike u EU za razdoblje od 2021. do 2027. godine. Bez poticaja, ističu proizvođači, upitna je i proizvodnja, ali i bez radnika kojih će nedostajati u fazi berbe. Krpamo, traži, ljudi je dosta ošlo, dio je ošlo van, dio je zaposlen u javnim tim radovima, ne znam jak. Teško. Sve teže i teže sa radnom snagom. Neizvjesnost što se tiče samih potpora i dalje traje, jer znate da je trenutno su pregovori za novu zajedničku poljoprivrednu politiku od 2021. do 2027. i pitanje kako će tu duhanci na neki način proći. Bez poticaja definitivno proizvodnja duhana je upitna. Dio proizvođača se još uvijek snalazi sa radnom snagom, ali i dalje, kažem, ta radna snaga i dalje preskupa za ovu proizvodnju, za ovu cijenu i za ova ulaganja koja mi imamo u proizvodnju. Umjesto jednog dijela radne snage, berba će se obaviti pomoću 5 strojnih berača koje posjeduju Agroduhan i njegovi kooperanti, koji će u konačnici sav završiti na europskom i azijskom tržištu.
U Orahovačkom Pan Parketu 150 radnika izrađuje troslojni parket. 95% svojih proizvoda izvoze na europska i svjetska tržišta i konstantno su u potražnji za visoko obrazovanom radnom snagom. Skroz smo u potražnji za mladim kadrom, kvalificiranim kadrom ljudi i zato i jesmo podržali ovu akciju što se tiče otvaranja studija u Virovitici. Nijedan proizvod vi ne možete napraviti bez dobrog inženjera. A ti inženjeri moraju biti sa naše županije i mi smo spremni tu surađivati sa fakultetom koliko god je moguće. A upravo takvo obrazovanje od jeseni će studenti stjecati u Virovitici na stručnom studiju drvne tehnologije. Dislocirani studij Zagrebačkog šumarskog fakulteta nastavlja s radom u Virovitičko-podravskoj županiji s dobrim razlogom. Drvoprerađivački sektor na tome području zapošljava više od 2200 ljudi. Dislocirani stručni studij drvne tehnologije od jeseni ponovno kreće u Virovitici kako bi lokalni drvoprerađivački sektor dobio dovoljan broj mladih visokoobrazovnih kadrova, kako bi Panonski drvni centar kompetencija ispunio svoju misiju u svojoj punini i kako bismo evo, ovim nastojanjem nastojali doprinijeti razvoju čitavog drvnog sektora u Republici Hrvatskoj. S obzirom da su šume veliko bogatstvo Hrvatske, a cilj je taj resurs iskoristiti na najbolji mogući način i proizvesti proizvod veće dodane vrijednosti, studenti drvne tehnologije kroz stečena znanja doprinijet će upravo razvoju tog sektora. To je put da studenti steknu čim više stručnih znanja i na taj način se zapravo na ispravan način educiraju za budući rad. Pred diplomski studij u Virovitici bit će redovan studij, trajat će 3 godine, a moći će se upisati do 40 studenata. Uz teorijsku nastavu, studenti će imati i praktičnu izobrazbu u suradnji s Panonskim drvnim centrom kompetencije. Zamišljeno je da studij pohađa između 25 i 40 studenata. To je u principu nekakav željeni raspon za upis u prvu godinu studija. To je istovremeno i njegova glavna prednost, jer omogućuje rad u maloj grupi, eventualno dvijema još manjim grupama i tako ćemo moći zapravo studentima na najbolji mogući način prenijeti sva potrebna znanja. Potrebe su doista velike za takvim kadrom i u samim preliminarnim dogovorima između županije, župana i dekana Šumarskog fakulteta je dogovoreno da će Panonski drvni centar biti partner na projektu u smislu da ćemo pružiti praktični dio nastave u čitavom pogonu, jer ovdje je zaokružen proces proizvodnje od piljenja drveta pa do evo, CNC izrade nekih dijelova, lakirnice i naravno ispitivanja samog namještaja. Panonski drvni centar kompetencija mjesto je gdje će studenti moći raditi na peterosnim CNC strojevima, 3D printerima, ali i naučiti kako se ispituju proizvodi koji se plasiraju na tržište. Laboratorij je suvremeni, čitav Panonski drvni centar je doista sa najsuvremenijom opremom od peterosnog CNC stroja koji je doista vrlo poželjan u drvnoj industriji, jer skraćuje i ubrzava neke procese, a tu je i naš laboratorij za ispitivanje različitih svojstava u drvetu, ali i za ispitivanje gotovog proizvoda, dakle komada namještaja, da bi oni koji ga stavljaju na tržište vidjeli odgovara li on traženim proizvođačkim normama. Osim praktične nastave, moći će u suradnji s lokalnim drvoprerađivačkim tvrtkama odrađivati i stručnu praksu. To bi bilo poželjno da oni dođu kod nas da odrađivaju praksu. Isto tako su mi promo materijal objesili na oglasni zid kod nas da se vidi da taj studij otvara, da roditelji svoju djecu upišu ili tako da kod nas mladi ljudi koji rade kod nas dobiju ideju ili volju gdje bi mi išli čak sufinancirati i putni trošak i tako dalje, neke nagrade davati da upišu taj fakultet. Jer na njemu će steći znanja potrebna za pripremu i vođenje proizvodnje, te planiranje i kontrolu kvalitete proizvoda. Završetkom preddiplomskog stručnog studija drvne tehnologije, studenti stječu znanja da mogu samostalno upravljati procesima u drvnoj industriji. Nekad su se to zvali pogonski inženjeri. Dakle, to su stručnjaci koji mogu voditi određene faze proizvodnje, voditi dio nabave ili takve
poslove, dakle sve one poslove koji prethode ili proizlaze iz proizvodnje. Nastava na trogodišnjem stručnom studiju odvijat će se u prostorima Visoke škole za menadžment u turizmu i informatici, a svi oni koji odluče nadograditi znanja stečene u Virovitici imat će priliku upisati diplomski studij u Zagrebu i tamo naučiti i dobiti znanja potrebna za vođenje i vlastite tvrtke.